U Zubačkom selu Orašje juče je u novoizgrađenoj crkvi Svete Tekle uz prisustvo brojnih vjernika služena prva liturgija. Crkva je, zahvaljujući mještanima ovoga sela, ali i pomoći gradske uprave Trebinja, Elektroprivrede Republike Srpske, hidroelektrana na Trebišnjici te pomoći brojnih dobrotvora i priložnika, nikla za rekordno kratko vrijeme. Nakon liturgije priređen je i bogat kulturno-umjetnički program. U Orašju su se juče po prvi put čula zvona sa crkve Svete Tekle. Neka glas zvona ovog hrama Svete Tekle, glas božanske zaštite i nosilac svete snage koja će nas držati u slozi i ljubavi, bogami i pomoći u preobražaju duhovnom, moralnom, vjerskom i kulturnom i neka se čuju od Svitavca do Golog brda, od Vilnjaka do Careva polja, od Škuljevca do Drenovog dola i neka vjerne u crkvu poziva. Crkva Svete Tekle je u Orašju, zahvaljujući mještanima ovoga sela, ali i brojnim donatorima i priložnicima, izgrađena u rekordnom roku, za svega oko 2 mjeseca. Dosadašnji radovi izvedeni su zaista u kratkom roku, što je samo pokazatelj sloge i snage našeg srpskog pravoslavnog naroda, svih zubačkih sela i cijelog Trebinjskog kraja. Ovaj hram treba da bude, pored svih drugih zubačkih hramova, srce svih zubačkih sela. Ovaj hram pokazuje da u našem narodu nije presušio onaj duh zadužbinarstva koji je krasio naše svete pretke. To pokazuje da smo bili i ostali narod nemanjički, narod svetosavski, narod svetovasilijevski, narod Božiji koji Bogu crkve gradi, ne da bi se njima hvalio, nego da bi one njemu služile kao putokaz u ovome životu. Crkva je izgrađena u neposrednoj blizini mjesta gdje je prije bio stari hram koji je krasio ovo područje. Nalazimo se na svetom mjestu, mjestu gdje su prije mnogo vjekova naši čestiti preci gradili hram i slavili živoga Boga, Svetu Teklu i mnoge naše svetitelje. Ovaj novi hram gradi se u neposrednoj blizini tih temelja nekadašnjega velikog hrama Svete Prvomučenice Tekle, a kojeg su Turci porušili najvjerovatnije u drugoj polovini 19. vijeka. Prvi čovjek Trebinja se zahvalio Zubčanima na slozi i zajedništvu, a obećao je i podršku grada Trebinja. Sa slogom i zajedništvom da možemo sve zajedno uspjeti. U narednom periodu dobili smo informaciju da idu radovi, nastavljaju radovi. Onaj ko nije ni u jednom odboru, on može da zamisli da ovo sve niče, da ovo sve ide s lakoćom. Ali smo svjesni i ovog hrama i svih hramova da uvijek će se naći neko da da komentar. Zašto je prozor lijevo, zašto su vrata ovakva, zašto nisu ovakva. I ono što je veoma važno, ovaj crkveni odbor je opredijeljen i zna da će uvijek takvih komentara da bude, ali vaš cilj je jasan, imat ćete našu punu podršku i nema razloga da se posumnja da će se svi ostvariti. Mjesni sveštenik Boris Banduka je u svom obraćanju podsjetio da su u blizini crkve 2005. godine počele iskopavanje ostataka nekadašnjeg hrama. Važno je između ostalog pomenuti da nađeni sitni fragmenti crkvene grčarije ukazuju na hronološki raspon od 3. do 6. vijeka. Tada je po svoj prilici i izgrađena ova ranohrišćanska crkva. U narednom periodu nastavit će se dalja arheološka istraživanja, a po završetku istih stari temelji će se zaštititi i konzervirati. Na Čekinom polju, kako se zove mjesto na kojem je izgrađena crkva, nakon liturgije na radost brojnih prisutnih priređen je bogat kulturno-umjetnički program, a uručene su i zahvalnice vjernicima koji su imali nesebičan doprinos u izgradnji ovog svetog hrama.